Priroda, april, 23. Sunce, zubatu. Evo ovaj dio ovdje, to bude u vodi kad poplavi ova, nadođe ova rijeka ovdje, Bosna. Koliko je to tam duboko, ali ono opet nekuda prođe i to bude sve pod vodom. Ima 5-6 vikendica. Tu se ljudi, ovi stariji, odmaraju. A najveće oni mlađi ruši. Uz piće i cigarete. Razni. Kestenovi. Divlji. Naravno. Uz rijeku Bosnu. Vrbe, stare vrbe. Malo je voda nadošla poslije ovih kiša i snijega. April, mjesec, kraj. Evo, patka plovi, ništa se ne boji, ona ide svojim putem, plovi, pliva. Još nije ovdje krenulo ova travurina. To se ovdje neće moći proći za jedan mjesec. Sve je čovjek uništio. Smeće je tu, drveće je posjećeno. Uzorano do same rijeke. Nemaš gdje proći. Ovdje je prije par godina bilo lijepa staza i lijepo drveće. To sad nema ništa. Kad može raditi ko šta hoće. Eno, s one strane ima sve drveće. Ipak rijeka Bosna ima svoje čari, svoje zanimljivosti. Može poslužiti za odmor. Evo ovdje, na primjer, jedan je domaćin napravio sebi mjesto za odmor. Tu ima obližnje mjesto, tu ima njivu na obližnjem mjestu i tu se odmara ljeti. U hladovini debelovi koju mu pravi ova ovdje zova i ova bagri. Patke. Patke u vrbi, ne vidi se. U onom granju, jedno izlazi. Mužjak i ženka. Ovo je ovdje sve vrba. Stara vrba. Stare vrbe, jedno, ona se sva polomila. Od ovog nevremena, zime, snijega. Evo, bagrem još nema, tek pupove, nema ništa, još nema listova. Rijeka Bosna, drvo vrba, i evo je gljiva šumsko pile.
Evo ta gljiva. Zvana šumsko pile ili žuta koka. Na ovom drvetu raste. I nema gdje ne izbija iz ovog drveta. Mislim da je ovo najveće stablo koje sam vidio, ne mogu reći u životu, ali je baš pogoleno. I poširoko. I taman kad sam rekao da sam vidio najveće stablo, malo dalje od tog stabla, eno ga dole pri dnu. Gledam ovo stablo. Ovo je zasigurno šire u prečniku. I veće je u svakom pogledu. Te grane, to su ogromne grane. Kao neko drveće. Jablan. Preko metar u prečniku. Može se reći i metar i pol. Kad se gleda. Evo ovdje bi ribari uživali. Evo na primjer s ovoga ovdje mjesta ove gume, odličan pogled i mjesto za zabacivanje. Plovak, grunt, šta god. Samo kad bi bilo ribi. Ali ima poneki klijen, može se ovdje hvatiti, uloviti. Evo jedno mjesto koje je pogodno za ribare. Valjda su ribari, evo staza i dole ima malo kartona, kao da čovjek sjedne tu i onda uživa u ribolovu. Staza je fino utabana. Evo da, kakva čaplja. Slična rodi, samo siva. Da vidimo, može li se vidjeti ispod onoga drveta? Može. Tako da ovdje, znači ima ribara, ribari. Eto.